Unutar ove male plave kutice nalazi se jedna baterija i dvije slušalice. Ovo je model iz JVC-a, dakle bežične slušalice, koje se sastoje od dviju slušalica, a inače ugrađena baterija u ovaj tu komplet omogućuje 21 sat trajanja, ukupnog dakle, trajanja samih baterija. Inače, nakon samo 10 minuta smještaja slušalica u ovoj tu kutici, dobit ćemo 75 minuta slušanja glazbe, a nakon otprilike 2 sata nakon što se slušalice napune u potpunosti, dobije se 7,5 do 9 sati slušanja glazbe ili telefonskih razgovora. Ovih tu 7,5 ili 9 sati ovise je li uključen ANC, dakle kontrola nekakve pozadinske buke. U tom slučaju ćemo dobiti nešto bolju kvalitetu zvuka pri telefonskim razgovorima, dakle druga strana će imati manje buke jer je ugrađeno nekoliko mikrofona u same slušalice koje se inače kontroliraju dodirom. Dakle, dodirom možemo se javljati na telefonske pozive, dodirom možemo mijenjati pjesme, možemo pauzirati glazbu, možemo pozvati ponovo nekakav telefonski broj koji smo prethodno koristili. A što se tiče same kutice, ona se dakle puni putem jasno samog kabela. I nakon što napunimo, možemo krenuti na put i imat ćemo dakle otprilike oko 21 sat ukupnog trajanja tih slušalica, što je dovoljno za otprilike pogledati otprilike negdje oko 20 do 30 epizoda novog milenija. Ono što karakterizira slušalice prilikom gledanja filmova, dakle ja sam na pametnom telefonu pokrenuo nekakav film, je prostorni zvuk kao da se nalazim u kinu. Dakle, čuo sam nekakav surround, zvukove u pozadini, kako neko prilazi, kako se neko kreće, helikopter koji će se kroz sekundu ili dvije pojaviti na samom ekranu telefona. Dakle, možemo dobiti osjećaj pravog kućnog kina sa slušalicama koje ugodno leže u ušima. Malih su dimenzija i mase, otprilike nekoliko grama, dakle ne opterećuju nam uho, ne opterećuju nam niti nekakav džep ili ruksak u koji ćemo ih nakon toga smjestiti, nakon što se jeli, koriste i potrebno ih je dodatno napuniti. A slušalice će dobro doći inače i prilikom igranja igara. Radi se o TVS tehnologiji bežičnog prijenosa koja je nešto naprednija u odnosu na klasični Bluetooth jer tada zvuk praktički ništa ne kasni, govorimo o nekoliko milisekundi što nam u biti prilikom igranja igara na samom pametnom telefonu može biti bitno jer ukoliko nam zvuk zakasni otprilike pola sekunde, situacija na ekranu više nije ista i ako igramo nekakvu online igru preko interneta, dakle protiv nekog protivnika koji se nalazi na nekom drugom dijelu svijeta i koristi ili 5G ili optiku kao i mi, ali ima kvalitetnije slušalice, on će u biti puno bolje reagirati na same igre tijekom igranja i vjerojatno će vas zahvaljujući tome pobijediti, a zahvaljujući TVS-u koji nude inače ove tu slušalice iz JVC-a, ovo je inače model HA30T, dakle to je model, imat ćete vi istu tu prednost i u biti ćete daleko bolje igrati igre, a prilikom nekakvih video razgovora i telefoniranja imat ćete i kvalitetan zvuk.